Do sad smo odradili pripremni period koji je trener Miloš Derajić po planu i programu nešto odradio i on je zadovoljan. Igrački kadar je na trenizima ovdje više nego dobar. Dobili smo još jedno pojačane u Stevi Utviće koji je u zadnji dan prelaznog roka prešao kod nas iz Slogi Zrljevika. Imali smo prijateljsku utakmicu sa Hajdukom iz Išće u nedjelju. Odigrali smo 1-1 i sad nam slijedi period još dve kontrolne utakmice u subotu i nedjelju. I idemo u Mitrovicu da igramo sa Mladincem, Mladinci Radnički Srednjska Mitrovica i u nedjelju u Gibarac, Sinđelić Gibarac.